da isteka. Dražen Petrović u sendviću, ne može se to postići, ali je Dražen izborio novu loptu. I kome lična greška? Pet prekršaja, mislim, za Sunaru. Sunara mora na klupu. Nakić je u igru. Sunara, 23 koša, prvi strijelac Cibone. Uspio još i pet skokova, vrlo, vrlo dobro, solidno. Dražene, možeš li probaciti sa slobodnih bacanja? Jednom je to bilo tako. Trinaest pokušaja, 12 uspješnih za Dražena. 89-89, minuta i 19 do kraja. Opet Real ima poen prednosti.